i grad Zagreb organizirali edukativnu kampanju kako bi informirali građane o hepatitisu C te besplatno testiranje tijekom 2 mjeseca. Hepatitis C liječnici često nazivaju bombom sa odgođenim djelovanjem, jer se i tipični simptomi poput žutila kože i bjeločnica kod ove vrste hepatitisa vrlo rijetko javljaju. Onda vrlo često ta bolest neprepoznato, skriveno napreduje bez ikakovih simptoma, jeli, dok ne dođe do nekih kroničnih bolesti kad počinju se javljati određeni simptomi. Da. Kao što su malaksalost, umor, gubitak apetita, gubitak na tjelesnoj težini itd. Hepatitis C može prijeći u vrlo ozbiljne bolesti, kao što su ciroza i karcinom jetre, a čak uzrokuje i smrt. Prenosi se putem krvi. Posebno su ugroženi oni koji su primali transfuzije krvi prije 1993. kada su počela testiranja krvi i krvnih pripravaka. Međutim, sve su učestaliji i drugi načini zaraze. To je narkomanija, intravenska, narkomanija. To je tetoviranje, akupunktura, piercing i tako dalje. A kad se ne koriste sterilni instrumenti za te procedure. Na osnovi epidemiološke studije procjenjuje se da u Hrvatskoj ima oko 60.000 nositelja virusa hepatitisa C, a samo u gradu Zagrebu zaražene oko 10.000 ljudi. Stoga su potporu kampanji za otkrivanje što većeg broja inficiranih pružila i Leonarda Boban te glumica Ankica Dobrić. Jako mi je drago da se ljudi informiraju prije svega o nekom mogućnosti neke bolesti. Nažalost, to se uvijek krene u nešto ako je anonimno i ako je besplatno. Ali eto, ako se može bilo što pokrenuti u pozitivnom smjeru, neka je i tako. Puno nas koji znamo o hepatitisu, ne znamo baš zapravo puno, jer nas to ne zanima i mislimo da mi to nemamo. Ovo je prilika da se čovjek može i testirati, da zna malo više na koji način se dobiva i kako se treba čuvati od hepatitisa. Zbog malog broja testiranja, na godinu se otkrije tek nekoliko desetaka zaraženih osoba, a liječi ih se tek 50-ak. Liječenje traje od 24 do 48 tjedana, ovisno o genotipu virusa, a uspješno je u 50 do 80% slučajeva. U studiju Života uživo pozdravljam profesora Borisa Vucelića, pročelnika Zavoda za gastroenterologiju na Zagrebačkom Rebru. Dobar dan i dobrodošli. Čuli smo u prilogu, hepatitis C vrlo je opasna bolest o kojoj se zapravo ne zna mnogo. Zašto je važno ovo testiranje? Vidite, ovo testiranje je važno iz nekoliko stvari. Na višem planu, ovo je, ja mislim, prvi primjer u Hrvatskoj za koji ja znam da je došlo do suradnje nevladinog sektora, civilnog društva kao što je udruga Hepatos i vladine organizacije kao što je poglavarstvo grada Zagreba. I to treba svakako pozdraviti. Što se tiče same bolesti, problem s tom bolešću je ta da ljudi prvo nisu informirani o toj bolesti, da često puta imaju i krive informacije, pomalo alarmantne, koje nije uvijek takva situacija i ljudi su dešperatni kad dobiju tu bolest, misle da je neizlječiva. Mi vidimo danas da imamo vrlo velike uspjehe u terapiji, ali je ključno da se bolesnici identificiraju na vrijeme. Problem je u tome da kad čovjek dobije kronični hepatitis C, on gotovo 20 godina može šetati okolo bez ikakvih simptoma, da pojma nema da tu bolest ima, dok ona ne dosegne nekakvu završnu fazu. I zato je važna rana detekcija, da mi jednostavno sve ljude testiramo, pogotovo one koji imaju određeni rizik za tu bolest i da ih otkrijemo u ranoj fazi, jer onda naravno rezultati terapije su puno bolji. Dakle, ako mu neko može 20 godina šetati sa hepatitisom, to znači da se ni u ranoj fazi zapravo nema nikakvih vidljivih znakova. Problem je u tome da je hepatitis C, kronični hepatitis C, a to znači bolest koja traje duže od 6 mjeseci, zapravo osim povremeno nekog umora nema nikakvih simptoma. Uh-huh. I to je problem. Zato postoji taj rezervoar u svijetu, otprilike oko 170 milijuna ljudi koji su zaraženi, koji njihova okolica ne zna za to. Prema tome, identifikacija je važna iz dva razloga. Prvo je važno zbog toga da možemo ranije početi terapiju i imati terapijski uspjeh, a drugo da ti ljudi mogu preventivno djelovati sami, da na neki način zaštite svoju bližu okolicu i radnu okolicu itd. Jer oni zapravo svo to vrijeme i šire prenose dalje hepatitis C. Bez da znaju da bolest imaju. Kako se šire? Pa gledajte, hepatitis C, za razliku od B hepatitisa gdje ima značajnih razloga, to je bolest koja se širi krvlju. Prema tome, prije je bio glavni izvor zaraze zaražena krv kod transfuzije, recimo, što danas nije slučaj, se svi krvi, krvni produkti testiraju. Danas su to najčešće, nažalost, intravenski narkomani,
ljudi koji recimo odlaze u te šopove gdje se radi piercing, dakle, ili tetovaža gdje se ne vodi računa o sterilizaciji instrumenata, dakle bilo kakav kontakt gdje može doći do kontakta sa krvlju zaražene osobe, čak sa vrlo malim količinom krvlju. Recimo, rizični seksualni odnosi su također rizik, ali znatno manje recimo nego kod hepatitisa B, gdje je to glavni način prijenosa. Tako, prema tome, treba se paziti i prevencija je vrlo jednostavna. Ako idete bilo gdje u situaciju da bi mogli se zaraziti, treba se jednostavno paziti, recimo ljudi koji, zdravstveni radnici, moraju raditi u rukavicama, čak i oni možda ne znaju da su zaraženi koji puta, prema tome zubari, kirurzi i tako dalje, oni su obično... Ali to je standardna zaštita. To je standardna, dakle, tu ne treba ništa, nikakve posebne mjere učiti ljude. Ne? Dakle, koga možemo pozvati, ko bi prvenstveno, osim ljudi koji se brinu o svom zdravlju, trebali doći na ovo testiranje? Pogledaj, na ovo testiranje bi trebali doći prije svega rizične skupine. Dakle, to su narkomani. Znači ljudi, narkomani, ljudi koji ovako rizično žive sa rizičnim seksualnim životom, ljudi koji su skloni ovakvim ponašanjima, kao što sam rekao, body piercingu i tako dalje, ali je zapravo važno da se svi testiraju. I naravno, to je nemoguće u određenom vremenu napraviti, ali što više ljudi se testira, to bolje. Jer kad smo rekli ovdje u uvodu da u Hrvatskoj ima otprilike 60.000 ljudi koji su inficirani, to znači da su svi bolesni. Znači, ako mi nađemo antitijela u krvi koja su pozitivna, to još uvijek ne znači da je čovjek bolestan. On je možda prebolio bolest, ima zaštitu. Dakle, kad ga otkrijemo, mi ćemo onda obraditi dodatnim testima, vidjeti da li on ima bolest, nema, u kojoj fazi bolesti, kako ga treba liječiti. Kako se liječi ta bolest? Liječenje je značajno bolje nego što je bilo prije. Ono se liječi kombinacijom dva lijeka, to je interferon, dakle danas koristimo pegilirani interferon, što znači da ima produženo djelovanje ribavirin. Samo da vam kažem razliku, u posljednjih 30 godina, 70. i 80. godina izlječenje je bilo 6%. Danas za neke genotipove, kao što su 2 IT, izlječenje je preko 90%, a za genotip 1 je oko 50%, 45%, ovisno o tome opet u kojoj fazi bolesti bolesnika otkrije. Dakle, to nije beznadna situacija, ona se može u mnogo slučajeva dobro liječiti. Prema i vjerojatno tome, treba što ranije se počne liječiti, upravo tako. I ne treba se toga bojati. Dakle, prema tome, ljudi su nekako skloni kad idemo na takve akcije, boje se da će se nešto naći, a onda važno. Isto ne možemo ništa napraviti. Dakle, ljudi moraju znati da ako otkrijemo da mi možemo nešto s tim podatkom napraviti, da ih možemo izliječiti, da zaštiti njihove bližnje, voljene i tako dalje. Tako. Mirno i zdravo. Ne. Recite mi još najvažnije, gdje je dakle besplatno testiranje za hepatitis, gdje građani se mogu javiti? Mogu se javiti u Gradski zavod za javno zdravstvo koji se nalazi, kao što znate, u Mirogojskoj ulici. Ja sam sad danas se baš informirao, imamo otprilike oko 40 poziva telefonskih dnevno, otprilike se 15 ljudi do sada dnevno testiralo, što ja mislim da je ipak relativno malo, moglo bi bolje. I ta akcija će ići nekoliko mjeseci i nastojat ćemo testirati. To je kao Grad povod. Zagreb plaća tako, testiranje, da. To je dakle ta važna suradnja gdje je Grad Zagreb učinio dobro djelo. Što na kraju dakle možemo? Sve građane, ne samo ove koji imaju to rizično ponašanje, dakle narkomani, piercing, rizični seksualni odnosi, nego sve građane koji žele provjeriti imaju li hepatitis C, mogu doći na javod za, u Zavod za javno zdravstvo na Mirogojskoj, vjerojatno od 8 do 16. Da, tokom radnog vremena. Tokom radnog vremena. Mogu se telefonom najaviti pa ću dobiti termin. Hvala vam lijepo na ovim korisnim informacijama. Hvala vama.